Dragi moji prijatelji i ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas novi cilj, novi vrh, vrh broj 102, Vlaški grad. Visok je 1383 metra i nalazi se u regiji broj 13, Južni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad nema tu neko mjesto, ali iz neke lokacije, tako barem na karti piše, vjerojatno povijesno važno mjesto, lokacija, Libinska kosa. Znači, krećemo iz Rovanjske, idemo nekim makadamskim putem do Libinske kose, tamo ćemo se parkirati i krećemo u obilazak Vlaškog grada. Mjesto gdje parkiramo i vrh se nalaze u Zadarskoj županiji. Očekujemo ugodno toplo vrijeme, ljeto je, i Vlaški grad je dio Južnog Velebita, koji je obično topliji od Sjevernog Velebita, tako da očekujemo ugodno, možda čak i vruće vrijeme. Evo, sad ćemo vidjeti rutu gdje smo se to parkirali, tu ćete još i bolje vidjeti lokacije i da vidimo šta ćemo sve obići. I onda krećemo u obilazak. Evo, da vidimo rutu. Ruta, vrh broj 102, Vlaški grad, 1383 metra. Evo ga, znači ovdje od starih grada Paklenice prema Zadru ide Jadranska magistrala i mi ovdje kod mjesta Rovanjska idemo ovim tu putem, evo tu, na Velebit. I ovdje negdje kod Libinska kosa, evo tu ćemo probati iz Libinske kose još ovim putem do ovdje, ako nećemo moći onda ćemo se ovdje parkirati negdje. I onda krećemo na uspon. Prva postaja Ivanjska Lokva, nekakvo jezero, vidjet ćemo čemu se radi. I onda idemo, evo, Vlaški grad, naš cilj, znači druga postaja, vrh Vlaški grad. Vrijeme hoda očekivano 4 sata i 3 minute, 9,38 km, 520 metara gore i 520 metara dolje. Znači neki srednje prema malo težem usponu, ali ne preteško. Gotovo cijelim putem je planinski planinarski put, 9,26 km i nešto malo imamo puta, to je valjda ovaj tu cesta. Profil uspona, evo početak, sam početak do jezera je ravno i još malo poslije jezera, onda počne blaži uspon prema strmijem, evo ovdje već je malo zahtjevnije, pa opet malo blaži uspon, strmiji, blaži i na vrhu smo, znači kod vrha je dosta ravno. Imamo ovaj jedan zahtjevan uspon nakon jezera. Od opreme uzet ćemo 4 litre vode, gojzerice, planinarske hlače, planinarsku majicu i u torbu ćemo staviti jaknu ako nas uhvati kiša ili vjetar da se možemo zaštititi. Evo tu vidimo i rijeke, znači trebalo bi biti zanimljivo i lijepo. Lijepi izlet, lijepi obilazak. Evo, to je to, pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali, jesmo li uspjeli doći skroz ovdje od Libinske kose i krećemo u obilazak. I evo nas, stigli smo, parkirali smo se i sad ćemo kao i uvijek pokrenuti navigaciju. Evo ga, 102 Vlaški grad. Znači, to je to. Evo, vidite, rutu. I sad pokrećemo navigation. Evo ga, malo smo se dalje parkirali, a tako je ispalo. Ali evo, krećemo. Ovdje gore malo idemo još dalje. Hodamo, evo, još uvijek šljunčanim putem. I dolje možda vidite malo automobil i neki ljudi. E, tamo smo se trebali parkirati. Tamo bi bilo bolje da smo stali. Jer sve se može automobilom, ali nisam ja znao da se sve može automobilom, pa sam stao ovdje prije. Pa evo sad vidim. I tamo i sad idemo, penjemo se vrh, negdje ovdje gore, na Velebitu. Vidite kako to izgleda.
Pa idemo dalje. Evo, stigli smo, ovdje smo se trebali parkirati. Znači, ovo sve što smo hodali, smo trebali automobilom prijeći. Bilo bi bolje. Znači, tu smo trebali doći koji je ovaj automobil ispred. Lijepo smo tu trebali stati. A to vam je kad ne znate. Mislim, ja sam prvi put sad ovdje. Ne znam ja gdje mogu, gdje ne mogu s autom, onda ja stanem tam gdje mislim da je dobro. Evo, sad idemo ovdje gore, vidite tabla, Vlaški grad, Sveto Brdo. Sveto Brdo 5 sati, Vlaški grad 2 sata i 30 minuta. To je naš cilj. Idemo. Tu treba dobro paziti, sigurno ima puno zmija, guštera, svega mogućega. Ali, evo, idemo. Vidite jednu guštera zemlju, evo. Već bježi. I idemo dalje, sad će početi uspon. Koliko vidim. Gdje su neke oznake, kud se to ide, nema nikakvih oznaka. Šteta. Evo, idemo dalje. Evo nas kod prvog znaka, Sveto Brdo 3 sata 30 minuta, Vlaški grad 1 sat i 15 minuta. Može se i desno, Sveto Brdo 3 sata 30 minuta. Dušice sklonište 2 sata, znači ovdje se putevi razdvajaju, mi idemo lijevo do Vlaškog grada. Evo, ovdje vam je jako je vruće i prži ovdje u livadi. Evo, imamo još planinara i idemo, ovdje je raspelo. Zdravo. Ide. Vruće je. Zatoplilo. Evo, tu su valjda ostaci crkve ili tako nešto. Pa idemo dalje. Penjemo se i ulazimo u nacionalni park Paklenica. Vidite tablu. Evo, negdje gore moramo ići. Evo da vidite pogled na cijelu dolinu kojom smo prošli. Evo ga. Na puno kamena, vruće, sunce prži, ljeto je i tako. Evo ga. Pa nastavljamo stazom dalje prema Vlaškom gradu. Znači Vlaški grad. Ovakva je staza, vidite, ispred mene. Znači, kamenita. I lagani za sat, nema još strmih uspona. Lagano se penjamo. Evo, idemo dalje. Dolazimo do jednog izvora vode. Evo ovdje, znači, na sred Velebita. Izvire voda. Tu vjerojatno iznutra. Iako su i neki šlaufovi, ali ne znam čemu to služi. Evo ga. I neku dolje teče. Odmah vidite ovdje vegetaciju. Lijevo i desno, čim ima vode. Odmah su malo veći grmovi, gušće raslinje i svašta. Evo, pa idemo dalje. Još jednom pogled, ovdje su uspona. Evo. Dolje vidimo more, vjetrenjače. A vidite kolika je tu dolina na Velebitu. Velika dolina. Koju smo cijelu prošli. Mi smo došli onim putem gore. Tamo s druge strane brda. Vidi se malo put. Evo. Sad se ovdje gore penjimo. Gore je negdje Vlaški grad.
Ovo je Vlaški grad, onda je Sveto brdo. Evo ga. Ovdje vodi staza, vidite, neko je kamenje posvarao. Točno se vidi. Pa idemo dalje. Dolazimo do malog raspela u kamenu. Vidite, krunica, kamenčići. Vjencesov. Piše ispod raspela. A u pozadini vidimo, ako se ne varam, mislim da ova vrh, ovaj u sredini, da je to Vlaški grad. Možda se varam, ne znam, ali mislim da je to Vlaški grad. Vidjet ćemo kad dođemo gore. Evo, pa sad idemo dalje. I dalje se penjemo, vruće je, sunčano. Evo, samo kamenje i nešto malo raslo. I sve smo više i više ovdje iznad mora, vidite. Već vidimo skroz do Zadra skoro. Tamo je Zadar. Gore s vrha će se vidjeti još bolje. Stigli smo na mjesto ograđeno suhozidom. Vidite, ovdje je ova livada je kao ograđena. Ali tu je puno trave. Vjerojatno ima vode ovdje ispod. Evo, skroz je ograđeno cijeli krug. I sve smo bliže vrhu Vlaški grad. Dosta se penjamo. Ali ide, ide polako. Evo. Evo nas na jednom manjem vrhu, mislim da je to mali Vlaški grad. Ovdje imamo pogled na cijelu dolinu. Vidite. Ovdje smo, mi smo gore iznad. Tamo u daljini je područje oko Zadra. Dosta je maglovito. A mislim da ovaj tu vrh, da je to Vlaški grad. Tamo negdje gore desno bi trebalo biti Sveto brdo. Možda čak i to, ali ne znam, vidjet ću. Ili možda ovdje. Uglavnom, evo, ovo je pogled na dolinu od kud smo krenuli. I čak se tamo u daljini vidi onaj put žučkasto crvenkasti. Znači, mi smo preko tog puta pješke stigli, spustili se dolje u dolinu i onda se popeli sad ovdje. Naš auto je znači tamo iza brda. Spektakularni velebit i dolina. Ovdje vidimo autocestu. Autocesta i tamo je Maslenički most. Znači tamo je Zadar. I otoci se malo vide. Evo, ovdje je lagano, vjetar puše. I čak paše. Vruće je jako. Malo vjetra. Jako godi. Dijelovi uspona nisu prestrmi, ali dosta se hoda i cijelo vrijeme se penje. Pa sad idemo dalje prema Vlaškom gradu. Znak ispod Vlaškog grada. Ovdje gore je znači Vlaški grad. Ovdje je znak i raskriže. Desno je planinarski dom Ivine Vodice, Vlaški grad, a lijevo je Sveto brdo. 1 sat i 30 minuta. Paganski vrh 4 sata. I ovo ne vidim pročitati. Struge. Struge 5 sati i 30 minuta. Evo. Znači, to vam je ovdje. I Modrić, evo i Modrić 4 sata. Modrića svi znamo di je.
Sve to brda gore negdje. Evo. Znači ovdje je kazalo. I sad vidite kako to izgleda. I sad moramo ovdje gore prema Vlaškom gradu. Nadam se da će staza biti bolje nego što odavde izgleda. Jer odavde izgleda užasno. Ekstra strmo i izgleda sklisko. Kao da se kamenje prema dolje kotrlja. Idemo prema Vlaškom gradu. Evo nas, vrh, Vlaški grad, stigli smo, vidite, 1383 metra. Evo tu su razni žigovi, ovdje je jedan, vidite, žig, taj ćemo uzeti, slikat ćemo se, evo tuljac, pa tu ima svega. Sada vidimo onaj najbitniji dio, a to je panorama. Ovdje s Vlaškog grada. Evo nas na samom vrhu. Sad ću vam ja pokazati panoramu. Evo ga. Pogled prema sjevero-zapadu. Vidimo more, vidimo spektakularne. Spektakularan Velebit, tamo je i Paklenica, evo tamo je Zadar, Maslenički most, autocesta, kanal, dolje vidimo dolinu po kojoj smo stigli, evo ga. Ovo je pogled prema istoku. Tamo negdje je Sveto brdo. A ne znam koji, možda ovaj ravno vrh. Vidjet ćemo. Evo ga. Uspon ovdje na sam Vlaški grad je jako, jako strm, kao što smo vidjeli dolje. S smjerokaza. Evo ga. Nadam se da ste oduševljeni. Jer ovdje je spektakularno. Ogromne planine. Evo ga, još jedan krug. Sad vidite ovdje gdje se nalazimo. Evo ga. I ovdje pogled prema sjevernom Velebitu. To je sve još južnije, ali pogled na sjever. Tamo je Paklenica. I Vaganski vrh i sve. Dolje je Paklenica, a ovdje gore su vrhovi. Danas je jako vruće. Tako da malo sam čak i glas izgubio. Od napora. Evo još jednom da vidite. Pogled ovdje prema Svetom brdu. Evo tamo. Znači sve ovdje dolje smo mi hodali. Po stazi, sve dolje. Preko ove doline i preko onog puta i tamo s druge strane brda smo stigli. Evo kad to vidite još. Još jednom sve da vidite. Vlaški grad. Još jednom ovaj pogled. Najbolji pogled prema moru. Evo ga.
Moram vam još jednom za svaki slučaj pokazati, jer je spektakularno i naporno. Evo kako to izgleda. Ovdje neka bijela zemlja. Autocesta, Masonički most. I sad idemo dalje. Evo, to je to, uzeli smo, ja sam uzeo žik. Slikao sam se i možemo dalje. Sad se spuštamo s Vlaškog grada, moram biti jako oprezan. Puno je, vidjeli ste one zemlje, šta se skliže, pa da ne okliznem i ne padnem. Evo ga. Vidite, skroz dolje se moramo spustiti, a na brzinu. Tako da moram pasiti. Pa idemo, spuštamo se. Samo jedna stvar, evo prije nego se spustimo, da vam još rutu pokažem. Vidite, tu smo, evo ova crvena točka smo mi, znači počeo sam se spuštati, evo i bili smo na Vlaškom gradu. Ovo crveno vidite kud smo hodali. Mali Vlaški grad, sve ovo smo obišli. Tu smo se trebali parkirati, ali nismo. Tu smo se trebali parkirati, ali nismo, ovdje smo se parkirali. Evo, znači na vrhu smo. Pa sad idemo, evo dalje se spuštamo. Vidite ovdje. Spuštamo se tu s Vlaškog grada. Evo, vraćamo se istom stazom kojom smo i stigli. Evo ga. Sad smo već niže. Sad smo već dosta nisko. Tu nas čeka malo spuštanja i onda ide jedan ravan dio. I onda smo na onom makadamu. Gdje smo trebali doći saltom. Evo, pa spuštamo se dalje. Raspelo, evo ovdje smo vidjeli Raspelo i kad smo išli gore u ovoj prvoj dolini. Znači još malo i tamo je mjesto gdje smo trebali parkirati. Evo ga, vidite. To su vjerojatno staci neke crkve ili nečega. Unutra je i buket. Piše Sveti Ivan. I ovdje s druge strane je još jedno Raspelo. Evo ga. Ovo je položeno na to. Vidite. I vraćamo se još samo malo do ceste i onda po cesti još malo. Evo ga. Idemo dalje. Sišli smo s planine. Evo gore su planine. Ovdje je kućica. I stigli smo ovdje do makadama. Vidite. I sada smo se ovdje parkirali. Više ne bi trebali hodat. Ali nismo, pogriješili smo. Evo ga. Evo da tu se lijepo dođe automobilom. Tu se parkira. I ovdje krenete. Neki znak. Vlaški grad, 2 sata i 30 minuta, Sveto brdo, 5 sati. Evo. Tu gore, u ove planine. Ej, sad još imamo pomaka da mu do automobila. A već smo totalno umrli. Noge mi otpadaju. Ko zna koliko smo već kilometara napravili.
Pa nekak ćemo doći. Nekako ćemo doći. I sad idemo po tom makadamu ovdje gore desnoj. Još tam malo i onda dolto. Pa idemo dalje. Evo tamo gdje vidite pčele. Malo dolje desno, tamo smo se mi parkirali. A ovo vam je evo pogled sad. Uskoro će zalazak sunca pa pogled prema moru. Evo vidite, vjetrenjače. Zaljev. Maslenički most. Autocesta. Prema Zadru. Evo. Poprilično je dobar pogled. Evo, pa idemo nekak tam do automobila. I evo nas, stigli smo, vrh Vlaški grad osvojen. Evo da vidite gdje se nalazimo. A ovo crveno je kud smo sve išli. Znači, bili smo na Vlaškom gradu. Vidite. Sad ću vam dati podatke. Vrh 102 Vlaški grad. 3,5 sata vrijeme hoda, ne 3,50, znači 3 sata 50 minuta vrijeme hoda, 13 km udaljenosti, 1383 metra. Profil uspona 680 metara gore i 670 dolje, ali to je isto 680. Vidite, uspon. Evo ga, to bi bilo to za danas. Osvojili smo još jedan vrh. Evo, ako vam je video bio koristan, zanimljiv, ako ste uživali u pogledima u usponu, lajkajte ovaj video, pretplatite se, podijelite s prijateljima planinarima, da i oni mogu uživati, na primjer na Facebooku. Ako ste u mogućnosti, donirajte možda koji euro, kunu, dolar, bilo šta, dolje vam je link u opisu videa, čak i Bitcoin možete donirati. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači ja imam serijal Svi hrvatski vrhovi gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove. I da bi obišao Dalmaciju i južne dalmatinske otoke, sve je skupo, trajekt, prijevoz, smještaj, autocesta, ja sam inače iz Hrvatskog Zagorja, tako da sve me dosta košta. Evo, ako niste u mogućnosti, nema veze, samo uživajte u predivnim prirodi i u predivnim videima. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!